Izviđački odred Siniša Pavković iz Križa proteklog je vikenda ugostio gotovo 200 izviđača iz cijele Hrvatske na tradicionalnom natjecanju KOT, to jest kriškom orijentacijskom takmičenju koje je održano po 19. put. Ove godine ugošćujemo 12 starih i 12 mlađih ekipa koje se natječu u izviđačkim aktivnostima. Pošto nam je ovo 19. KOT, imamo jako veliku praksu u tome svemu, pa ne treba nam nešto pretjerano pripremanja, recimo od nekakvih 12. mjeseca, nekakvih 4-5 mjeseci za pripremu cijelog natjecanja. Na KOT-u, kao i svim drugim izviđačkim natjecanjima, ekipe, ovisno kojoj kategoriji izviđača pripadaju, prolaze zacrtanu stazu i pritom rješavaju određene zadatke. Mlađa kategorija su djeca od 5. do 8. razreda, znači od nekih 11 do nekih 15 godina. Starija kategorija izviđača uključuje djecu od 16. godine života. Obje kategorije izviđača na natjecanju su imala zadatak proći zadanu stazu, jedino što nisu imali iste zadatke. Mlađim izviđačima staza je bila kraća s manje kontrolnih stanica. Oni se natječu znači od početka od konstrukcije staze do pronalaska kontrolnih točaka po karti, rješavaju testove topografije, izviđaštva i poznavanja prirode, rade skicu pod kutem te pronalaze, to jest ulaze pod azimutom. Osim toga, oni se natječu i u sportskim vještinama, to su podizanje šatora, paljenje vatre, vezanje čvorova i naša kotovska, rekli bismo, igra otimanje marama. Stari izviđači imali su nešto teže zadatke. Na ovogodišnjem KOT-u našli su se izviđači iz Splita. Mi smo mlađa kategorija, ovo nam je drugi put ovdje da smo u KOT-u u Križu. Došli smo na svaka natjecanja, to treba za ligu. I već 2-3 godine idemo na ta natjecanja, tako stalno sva okolo. Staza je bila dobra, nije bila toliko teška kao što neka zna biti. Na KOT još od 1994. godine redovito dolaze izviđači iz Rijeke. Ovo je nešto prekrasno i svi su svjesni da je to prekrasno, jer danas su nam djeca ispred kompjutera, ispred mobitela i kad vidite ovakvu djecu u prirodi, vidite da nešto radi. To može biti samo prekrasno i ne može biti ništa drugačije. KOT je i ove godine u 3 dana svog trajanja pokazao kako izviđaštvo u Hrvatskoj još uvijek živi. U izviđačima, pored natjecanja, dobro se zabavlja, druži, a sklapaju se i brojna prijateljstva. Inače, KOT i kriške izviđače posljednjih godina intenzivno podupire i općina Križ, koja im financijski pomaže u svim aktivnostima.